Ok, nalazimo se na Temzi, ostvarenje naših snova, barem onog prvog dijela. Sinoćni koncert u Londonu prošao više nego odlično, svi full zadovoljni, mi full zadovoljni. Ja mislim da ovo stvarno govori sve samo za sebe. Nastavljamo dalje, idemo razbiti ovaj otok, idemo pretvoriti ovaj svijet u svijet gdje se svira dobra muzika.